To je posebna tehnika programiranja kojom se pokreće nešto što može ići u nedogled, beskonačno. Ako ja imam FMS logo i želim vam demonstrirati ovo što ćemo danas raditi, najprije moramo malo ponoviti ili vidjeti što je to koordinatna grafika. U mom logu ja imam određene procedure. Kako saznam koje sam procedure napisao? Tako da upišem komandu POTS. Kada imamo komandu POTS, onda će meni ona ispisati koje sve procedure trenutno u mom logo programu ja imam. Kao što vidite, imam proceduru beskonačna, imam proceduru konačna, dobro, bez naših slova, je li tako, i imam proceduru koordinatni. Sad ću vam reći što je koordinatni. Koordinatni je jedna procedura koja će nam nacrtati koordinatni sustav. Evo ga, koordinatni sustav. O čemu se ovdje radi? Ako je u sredini logo svijeta, jel? Ili grafike kornjače, koja se zove, sredina se zove home položaj, home pozicija, ako u sredini imamo kornjaču, onda je to koordinata 0,0. Na koji način se dobije? Tako da imamo jednu os, ovu horizontalnu os, ili vodoravnu os, koja može imati plus i minus vrijednosti. E sad da vidimo ovako. Zašto se taj koordinatni sustav napravi? Zato da se mi možemo snalaziti gdje se trenutno nalazi kornjača. Pa onda, ako je kornjača u ovoj točki ovdje, onda je ona zapravo po x osi pomaknuta za 100, a po y osi za 100. Znači, to je 100-100 koordinate. To se zove x-y koordinate. Po x osi je za 100 i po y vertikalno gore ili uspravno gore za 100. Tako da se ova točka se definira sa dva broja, x i y. Također, x os može imati minus vrijednosti. Znači, kad god kornjač ide u lijevu stranu od polovice ekrana, onda ona ulazi po x osi u negativne vrijednosti. Pa je zato ova točka ima x koordinatu minus 80, znači išla je kornjača minus 1, minus 2, minus 3, dok nije došla do minus 80, a ima y 70, pa se onda i popela. Ova točka ima koordinatne vrijednosti minus 80, 70. Ova tu točka ima 40 po x-u i y minus 50, znači ova točka je 40. 40 koraka u desno i minus 50 prema dolje. I dođemo do te točke. I ova ima minus 90 i minus 70, znači ima minus i minus. Jer se ide po x osi u minus i po y osi u minus. E sad ovako. Ja ću sad izbrisati ekran i pokrenut ću jednu proceduru koja se zove beskonačna. Pokrenut će se kornjača i ona će ići nasumično, će se kretati po ekranu. Evo je. Ona se kreće za određen broj prema naprijed i okreće se u desno za određen broj u desno koliko stupnjeva smo zadali. Također vidite da ovdje ispisuje neke brojke. To su koordinate. Trenutno se kornjača nalazi negdje i tamo gdje dođe u tu točku, brzo će se ispisati njezine koordinate. Kako ona ide bez prestanka, ova procedura se neće nikad zaustaviti. I ona se jednostavno ne zaustavlja. Što to znači konkretno? Ukoliko biste imali računalo koje može izdržati raditi 1000 godina, to računalo ili ova kornjača bi se pokretala 1000 godina dok se ne pokvari računalo. Što bi na kraju imali? Vjerojatno bi na kraju ta kornjača ispunila svaki piksel koji imamo, pa bi ekran na kraju bio crn. Sigurno bi za 1000 godina pokrala svaki piksel, svaku točkicu, svaku koordinatu gdje može doći. E sad, da mi ne bismo pustili kornjaču da se kreće beskonačno, onda logo ima mogućnost zaustaviti program. Ja ću kliknut
i zaustavio sam program. Sad je program stao i naravno logo mi kaže stopping in beskonačna ili zaustavio sam se u beskonačnoj. Što je logo ispisao do sada? Ispisao je, pogledajte koliko koordinata je on ispisao. Znači svaka točka gdje je bila kornjača je ispisana po x i po y koordinati. Kada bismo sada htjeli popraviti kornjaču da ne ide beskonačno, morali bi urediti malo bolje program. Ne bismo smjeli dozvoliti kornjači da non stop crta. Međutim, idemo najprije malo vidjeti kako izgleda ta procedura beskonačna. Jel? Evo ga, ovo je beskonačna ili beskonačna procedura. Ja ću je pokušati što jednostavnije objasniti, tako da vi vidite o čemu je riječ. Tu beskonačna, to nam je jasno. Morali smo dati naziv toj proceduri beskonačna. I ovo što sam ja rekao da se zove, zove se rekurzivna procedura. Što to znači da je ona rekurzivna? Da, ako pogledate tu njezin naziv i end, znamo da je to kraj procedure. A što se nalazi ispred kraja procedure? Nalazi se poziv na beskonačna. Što to znači? Pa to vam je ovako, kao kad pas ulovi svoj rep i počne se vrtiti u krug. Znači on se vrti, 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 paso se vrti u krug, nikako stat, dok mu vi ne kažete, ajde stani više. Tail rekurzija se to zove, tail ili repna rekurzija. I ona je u stvari vrlo jednostavna. Imamo proceduru koja sama sebe ponovo pokreće. I ona se vrti u krug, non stop se vrti u krug. A što se događa ili što radi, piše između tu linije i ovog rekurzivnog poziva. Što ona radi? Ako vidite FD, imamo sve jasno osim ovaj random, random 100. Što to znači random 100? Taj random 100 znači da će otići kornjača naprijed za neki broj do 100. Za cijeli broj do 100. Random 100 je komanda koja generira ili stvori neki broj, a ovaj 100 mu je gornja vrijednost tog broja. Random 100 će uvijek davati brojeve manje od 100, ali pozitivno. Neće dati 205, neće stvoriti 205 jer je on veći od 100. Ako bismo napisali ovdje umjesto random 100, random 200, onda bi to bile veće brojke koje će ona stvoriti. I to je to. E sada, ovdje imamo print i još jednu komandu xcor, xcor. To je koordinata. Što to znači? Da kad kornjača ode naprijed za neki broj koraka, onda će se naći u nekoj poziciji, u nekoj točki, i onda će se ispisati i vrijednost te točke, tu vidimo da se ispisuju te brojke, po x osi, znači lijevo-desno, i po y osi gore-dolje. To znači da će se ispisati u ovom dijelu komandera dva broja. Trenutni broj y koordinate i trenutni broj x koordinate. Nakon toga, kako kornjača naravno ide stalno putuje po tom čitavom ekranu, onda će se te brojke, kao što vidimo, ovdje mijenjati. Nakon toga imamo rt random 360. Random 360 će dati neki broj do 360. I što će onda kornjača napraviti sa tim brojem? Prihvatit će ga RT. Praktički random će predat broj koji je izmislio RT-u, komandi za desno. Neki put će to biti 60, neki put će to biti 15, neki put će biti 350 itd. I zahvaljujući tome kad kornjača ide naprijed za određen broj, kao što vidite recimo u ovom malom dijelu, išla je naprijed, i okrenula se za neki broj. I onda otišla naprijed i tako. Neke linije su dulje jer je bio ovaj random 100 veći. Zbog toga ova procedura se vrti, vrti, vrti u krug. I mi je moramo prekinuti, inače neće biti dobro. Jel? 1000 godina će raditi. Ili više. Da bismo nekako zaustavili proceduru, smislili smo jedan novi dodatak, pa ću ja vama pokazati. Ovo se zove beskonačna, ali postoji procedura konačna. Pa idemo napisati edit, navodni znak, znači uredi,
konacna. Sad ću vam pokazati kako izgleda procedura konacna ili konačna. Ona se ne razlikuje u ničemu, osim u tome što smo dodali još jednu liniju. Ovdje imamo, znači, tu jednu liniju koja se zove stop linija. Zašto se ona zove stop linija? Zato jer zaustavlja ovu proceduru da se ne vrti beskonačno. Ako vi pogledate onog psa, ovaj vaš pas koji se vrti jer se uhvatio za rep, on ide i onda vaš glas je stop linija. Vi mu možete reći, pa hajde više, zavrtit će ti se u glavi, zaustavi se. Evo, to je linija ova tu. E sad, hajde više, zavrti se u glavi. Što to znači? To znači da ako mu se zavrti u glavi, neka se zaustavi. Ili prije nego što mu se zavrti u glavi, neka se zaustavi. Ili možete mu reći, kad ti se zavrti u glavi, stani. Znači, pas će se vrti, kad mu se zavrti u glavi, onda će stop. Onda će se zaustaviti. Međutim, idemo mi sad vidjeti što ovo prevedeno znači. If je ako. Psu kažeš ako ti se zavrti u glavi. Kornjači kažeš if. E sad ovdje ima jedan mali trik. Da želimo samo provjeriti ukoliko je x kor manje od 300, znači onda bi bila jedan uvjet. Međutim, kako sam ja dodao i drugi uvjet, onda moram ispred ova dva uvjeta napisati or. Ako bismo preveli na hrvatski, ako ili ti se zavrti u glavi ili padneš na pod ovom psu. Ako ili. Ili, ako hoćemo dobro, ako ili ti se zavrti u glavi ili postaneš žedan. Onda se zaustavi. Ako ili. Naravno, u računalnoj tehnologiji imamo if, or, znači provjeravam ili jedno ili drugo, ako se bilo koji od ova dva uvjeta ostvari. Ili ti se zavrti u glavi, ili si pao na pod, ili si žedan, kako god. Ili. E sad ovdje mi provjeravamo x kor manje od 300 ili x kor veće od 300. X kor je, kao što vidite, print x kor. Odštampava mi trenutne vrijednosti x koordinate ili y koordinate. Prije s njima nisam ništa radio, nego sam ih odštampavao. I dalje ih ja odštampavam, ali kad se dogodi situacija da konjač u tom ludom plesu okolo po čitavom tom ekranu dođe na minus 300 ili na 300, znači na 300 točku, onda će se zaustaviti procedura. Ja ću sad izaći van. Provjerit ćemo kako ova procedura radi. Napisat ću cs i pokrenut ću proceduru konacna. Konacna ili konačna ima uvjet. Neće kornjača trčati do besvijesti. Trčat će onoliko koliko se nalazi, znači sa, idemo reći, od ovog dijela do ovog dijela ekrana. Ali po y nismo zaustavljali. Samo po x-u, ili lijevo ili desno. Idemo pokrenuti kornjaču. I evo, već se zaustavila. Došla je do minus. Y os je bila ok, ali x os je bila već 307. Prema tome, kornjača se zaustavila, evo, tu je. Zato jer je zapravo došla do koordinate 307, što je veće od 300. U redu? Idemo je još jednom pokrenuti. Znači, ova druga slika neće biti ovakva, nego će biti drugačija. Cs, konačno. Enter. I to je to. Super. Ova je baš dobro ispala. Jel? Kada sam dobio ovo, onda sam zapravo uhvatio kornjaču u dijelu kada je sada došla do veće negativne vrijednosti od minus 300. Ukoliko bi napisao koordinatni, onda bi sad uspio nacrtati ono što sam vam malo prije pokazao. I mi vidimo zapravo da je ovdje je 300 i ovdje je plus 300, da je zapravo kornjača u ovom zadnjem svom dijelu došla do točke koja je veća od minus 300.